Lijepo i sve toplije vrijeme znak je da nam se približava sezona rukometa na pjesku. Tradicionalno otvaraju Jarun kup koje će predstaviti dvije mlade i zgodne cure iz Akademskog kluba rukometa na pjesku Zagreb. Jarun kup tradicionalno otvara već sezonu rukometa na pjesku. Cure koje će nam predstaviti ovo sezonsko izdanje Jarun kupa, Nika Vojnović i Iva Ivčić. Cure, to je već koji, 11. put? Mogli bi reći da ovo je jedno i najbolje izdanje jer se proširilo na jako puno generacija, čak 2010. godišta. Stavili smo još jako puno dodatnih sadržaja koji do sad nije imao niti jedan turnir. I već smo ono, već 11 godina smo u samom vrhu tih EBT turnira, ali ove godine među prva četiri. U muškoj kategoriji među prvih 7 u ženskoj kategoriji, ali i ove godine namjeravamo doći među prva 3, šta mi da ćemo i uspjeti jer stvarno smo se ono potrudili i organizirali ono turnir kako se spada. Iva, bit će jako puno natjecatelja, jako puno zemalja, daj nam reci koje brojke. Oko 60 ekipa se ukupno, znači oko 600 natjecatelja iz raznih država, na primjer, ne znam, Poljska, Njemačka, Nizozemska, Danska, Srbija i ostalih ekipa. Jedan od jačih turnira ove godine. Također i jako puno godišta ima, što je jako vjerojatno novo ovdje na rukometu na pjesku. Pokušavamo ove godine u biti promicat taj rukometni pjesak među mlađim dobnim kategorijama kako bi se on razvio i kako bi imao više konkurencije. I kako bi popunili reprezentaciju jednog da, dana. Da, već imamo reprezentaciju, ali možemo, pa, imamo, možemo i bolje. Znam da imamo, ali i ove niže kategorije, te juniorske, da budu što kvalitetnije. Da. Jer ako počnete od malih nogu, onda sasvim sigurno da možete i kasnije napraviti. Što prije to bolje. Ne samo da će biti rukometa na pjesku, bit će tu, već si ti nikad spomenula, nekakvih popratnih sadržaja. Taj nekakav okrugli stol organizirate. Je, to je znači round table, to se prvi put održava biti na rukometu, u rukometu na pjesku. Tamo će sudjelovati jedan delegat, jedan sudac i jedan trener, ili je? Da. I vjerojatno igrača nešto, neće? Igrači, da, bit će puno u biti ovih dodatnih ljudi, ali bit će tri glavna koja će razglabati o nekoj temi. Sad oni će odabrati temu. Najvažnije teme su, ne znam, što se priča već onako godinama, da bi se taj Cepelin u biti za 3 boda. Sad vrijedi 2 boda, on bi se te kao trebao za 3 boda. U shootoutu. Tako da te neke teme koje, ili neka promjena pravila, tako da neke teme će malo obrazložiti sa svojih strana i vidjeti hoće li to EHF, hoće li to uzeti u obzir ili neće, tako da. Biće to u svakom slučaju predložiti, uvijek takve neke stvari su dobro došle. Rukomet na pjesku, rekao bih, jako grabi prema popularizaciji i jedna od ideja je otići na olimpijske igre. Tako da. Olimpijske igre su znači za mlade u Argentini ove godine u 10. mjesecu, što se još ne znam da li naša reprezentacija ide, to ćemo vidjeti, mislim da ne. Ali pokušava se što više težiti k tome da se zapravo uključi rukomet na pjesku u olimpijske igre, što se saznati ove godine u Argentini i nadamo se to uspjeti. Zašto se vas dvije bavite rukometom na pjesku? Pa mi trenujemo rukomet u dvorani. Naravno, da, lokomotive, ili tako? Je, tako. Da. Iz rukometa u dvorani smo onako preko ljeta šta ćemo raditi, jer ne možemo na more cijelo ljeto. Pa nas je od trenerica koju moj putem zahvaljujemo što nas je uopće dovela ovdje. Nas je dovoljno rukometa pjesku da idemo u reprezentaciju. Tako smo mi krenuli i počeo se zaljubljivati to atraktivan sport koji se, ono, tu je samo fair play, svi ljudi su zabavni, društveni, nema ono prevelikog presinga, ali opet naravno tu je igra za reprezentaciju i sve opet ima neku svoju vibru. Tako da, mislim, ovaj sport je stvarno, ono, upoznali smo jako puno ljudi, proputovali cijeli svijet i ja ovako pozivam sve da dođu na Jarun kup i da dođu tu igrat na pjesak jer ovo je stvarno, evo, jedno veliko otkriće u mom životu, pa mislim da je u njenom. Iva, tvoje iskustvo? Pa meni je super, pogotovo što ima i muzike uz to još. Nije toliko, da, opuštenje je puno, što mi se jako sviđa i ekipa je odlična. Nije toliko pressing u dvorani, s trenerom se više na prijateljski način imamo odnos i tako da je odlično. To možda više izgleda kao nekakav party, a ne kao nekakvo natjecanje. A ne, ima tu doza zbiljnosti, ali... Ali parti uvijek na kraju. Kad se igra, igra se. Kad se igra, igra se. Kad se zabavlja, zabavlja se. Kao u svakom sportu, ali evo. Ali onda idete na parti, onda je... Onda je... Jel se igra da bi otišao na parti ili... Ne, igra se da bi se igralo, a partija se da bi se partijalo. Igra se iz ljubavi. Da, ovo je čista ljubav, znači nema tu nekog profita ni ničega. U dvorani, ajmo reći, ima, ne toliko u ženskom rukometu, kao u muškom, naravno. Ali ovdje nema profita, ovdje se igraju čiste ljubavi. Sve se daje za klub, klub daje sve za igrače i to je nešto što je onako uzajamna podrška i ljubav, što je prekrasno. Mlade ste cure, vi ste još uvijek u juniorskoj reprezentaciji ili u seniorskoj, gdje igrate? U juniorskom dijelu, da. Juniorskoj reprezentaciji? Da. Ali za klub igramo za seniorke. Da. Znači za klub igramo i za juniorke i za seniorke, dok je reprezentacija juniorska. Da.
to je akademski klub rukometa na pjesku Zagreb, da. Koji ima koliko, dvije ekipe? Dvije muške i dvije ženske da. Ekipe. Znamo svi Detono, Kemo Profili, ali to je taj klub. Da, to je sve pod jednim klubom. Klub. Da. Imamo jako puno igrača i ne mogu se igrati za, ajmo reći, jedan klub. Tako da ono ima više klubova i više odjeljaka koje smo raspodijeljeni, ali svi igramo pod istim imenom AKRP Zagreb. I onda nakon Jarun Kupa kreće borba za naslov prvaka Hrvatske. Tako je. Da. Prije za Europe idemo na Masters. Da. Kao klub, znači AKRP Zagreb ide na Masters, to je tipa nešto ko Liga prvaka u nogometu, samo za rukomet na pjesku, gdje ćemo se boriti onda za prvaka Europe. Da. Idemo u dvije muške konkurencije, jedne ženskoj. Gdje će biti? U Poljskoj. Nekad je znalo biti na Kanarskim otocima, ili tako? A to je, to je drugo. Da. Ima to jako puno natjecanja i puno putovanja, ali Kanarske otoci nisu Masters, nego to je... Sad bi tu jako puno vremena prošlo da vam objašnjavam, ali u biti skupljaju sebe te bodovi za master, sad za ovo skupljaju, znači prvaci države idu na Kanare. To je kao nekako natjecanje za natjecanje samo prvaka. Da, da. A kada je master, može li biti više od jedne ekipe iz jedne zemlje? Može. Može. To je, dakle, imate puno tih EBT turnira i svaki EBT turnir donese nekakve bodove. To ovisi koja je težina turnira, kako organizira turnir. I onda, dakle, kupite tebe te bodove. I onda koji ima najviše tih EBT bodova ide na taj Masters. Koliko će EBT bodova donijeti Jarun Kup? To, znači u ženskoj konkurenciji, od muškoj konkurenciji on iznosi negdje oko 380 bodova, tako je bilo prošle godine. A u ženskoj konkurenciji isto negdje oko 350, znači nešto manje, ali ove godine, pošto je organizacija puno jača i puno više ekipa će doći, donosit će više bodova. Iva, čemu se više veseliš? Natjecanju u juniorskoj ili u seniorskoj konkurenciji? Igraćeš u obje, jel? Da. Pa teško je reći, u juniorskoj konkurenciji mi je nekako draža ekipa jer je to moje godište i više meni tu zezancije, dok mislim i seniorske su tako, ali nekako može čak i juniorskoj. Mislim zbog ekipe, iako je seniorska jača, tu ću skupljati više iskustva, ali draža mi je juniorska još uvijek. Pričamo Jarun Kup, ali nismo rekli možda i jako bitnu stvar, od kada do kada? Aha, dakle Jarun Kup će biti 5 dana ovdje gdje se mi nalazi, znači na velikom jezeru Jaruna na ova 4 terena. Od 3-1 onaj ponoći teren, od 27.4. do 1.5. 1.5. su dakle finala, tako da tad svi dođite. Obavezno. Svi roštiljamo, svi gledamo finala i svi se zabavljamo. Hoćemo i na parti poslije. Može. Ovo je partije svaku večer. Mislim da je ovo prvi put da Jarun Kup se produžio na tako da. Da. Pa mislim imamo ove godine, kao što sam rekla, ono, produžili smo sve i stavili puno popratnih sadržaja. I prvi put statistika isto uvedena skroz cijela u kompjuteru. Znači imamo, točno ćemo na kraju znati koji igrač, koliko golova zabio. Da, imamo izlet strelce, na Plitvička jezera su organizirali svašta. Bit ćete pravi domaćini. Svega, da. Svega. Ja se nadam da ćemo mi biti prvi za turnir. EBT, ja ne znam ko ovo sve ima, pogotovo 4 terena što nam je ostalo od Europskog prvenstva. Ovo je stvarno, ja mislim, jedan od najboljih turnira u Europi. Definitivno. Cilj vam je, rekli ste, biti među prva tri ove sezone, ali Nika rekla si da bi to moglo biti i na sami top. Ma, ja mislim da bude, da. Sad ovisi o drugima kako će organizirati ostale turnire, ali ovo je... Ja mislim da će se neko teško mašiti. Cure, hvala vam puno. Vjerujem da će... Tu će biti nekakvih tribine, ili tako? Ma, sve, da. Šatori, roštilj, da će tribine muzika. Biti pune, da ćete imati samo osmijeh na licima. To uvijek, to uvijek. I da će biti jedan zaista jedan pravi happening i uz dobar rezultat puno uspjeha na Jarun Kupu. Hvala.